Najprije su se udružile Mađarska i Hrvatska. Zatim je nominaciju za UNESCO-vu zaštitu predala i Srbija, a očekuje se da to uskoro učine Slovenija i Austrija. Cilj je organizirana zaštita područja oko rijeke Dunav i njezinih pritoka. Nadležne institucije i Hrvatska, ali i regija jako dobro biti surađuje s nama, svi su se nekako dali u to. Od Beča do Đerdapa uz srpsko-rumunjsku granicu prostire se 800.000 hektara površine koju znanstvenici i aktivisti uz načelnu potporu političara žele pretvoriti u najveći europski rezervat. To bi značilo obustavu gradnje hidroelektrana, vađenja šljunka iz riječnih korita, ali i rušenje kanala te vraćanje prirodnih tokova rijekama, naravno izvan naseljenih područja. Ukoliko dozvolimo rijeci da se ona izlije, mi čuvamo močvarna staništa, čuvamo vlažna staništa. Automatski ptice imaju gdje se dolaziti gnijezditi, automatski ima puno više hrane recimo za ribe, zatim puno je veći riblji fond. I ne samo to. Suvremena znanost otkriva da su mjesta na kojima rijeka izvan naselja prirodno meandrira u prostranu močvaru najbolji model zaštite od sve češćih poplava. Ukoliko dođe do poplave, močvarno stanište je to koje će uzeti tu vodu, primiti u sebi i neće biti ugrožena naselja koja se nalaze oko tog područja. U Hrvatskoj za sad imamo 3 takva područja: Lonjsko polje, Crnu Mlaku i Kopački rit. To su ekološki dragulji Hrvatske, kao što je to i ušće Mure u Dravu. Među domaćim je aktivistima nastao neformalni naziv koji je zatim preuzeo cijeli pan-dunavski projekt – Europska Amazona. Može zvučati pretenciozno, ali upravo bi Hrvatska trebala biti jezgrom tog budućeg rezervata koji bi se prostirao kroz 5 država. Neka od najučuvanijih i najvrednijih područja nalaze se na njezinom teritoriju i nude se kao model razvoja zelenoga pojasa. Naročito ovaj hrvatski dio, Kopački rit i sve oko njega, jer to kada čovjek pogleda, to je zaista jedna Amazona. To je ekvivalent onoj pravoj Amazoni. To je priroda koja se ne smije taknuti, priroda koja mora ostati ovakva, koja mora ostati kao nekakva blagodat budućim generacijama. Austrijski tok Dunava gotovo je cijeli reguliran branama. Ostao je tek dio od Beča do Bratislave koji je pretvoren u rastući nacionalni park. Zeleni pojas oko njega širi se s godinama i već se približio granicama Beča. Na ulazu u park pažnju privlači skulptura goleme ruske jesetre. Ovo je model ruske jesetre, koja se prije građenja brana na Dunavu dolazila mrijestiti sve do Srednje Europe. Zato na 300 ili 400 godina starim slikama bečkih ribarnica možete vidjeti rusku jesetru, koja može narasti i do 7 metara. Povratak ovako golemih riba u Srednju Europu donedavno se činio kao čista fantastika. Manzano upozorava da su u SAD-u već razvijene tehnologije koje tome mogu pomoći. Ukoliko će se mjeri ostvariti vizija Europske Amazone, teško je predvidjeti, ali primjeri poput nacionalnog parka u nastajanju oko Dunava u Austriji ukazuju na to da su mogućnosti goleme.